a da bar HDZ ima probleme sa 300 eura, a ne sa 300 milijuna eura. Znači, samo INA je bila 130 milijuna eura, a vidimo ministre, recimo ministre vanjskih poslova, koji ne zna gdje mu je 2 milijuna eura. Mislim, meni to uopće ne shvatljivo. Ja. Dobro, to sam vas htio pitati. Mislim, ja ne mogu zamisliti ni da 200 eura, ne znam gdje mi je, kamoli 2 milijuna eura. Ajde da vas odmah pitam za ministra Grlića. Mislim, to je, by the way, samo da ljudi skuže, to je 2 milijuna eura, to je jedan dječji vrtić. Ono. Ja jedan mali dječji vrtić izgradim u Zagrebu za 2 milijuna eura. Mislite li da on treba dati ostavku? Pa ja mislim da za ovakvu stvar, apsolutno. Znači, to ne može biti, kako bih rekao, pa ne možete zametnuti 2 milijuna eura. To znači da je to skrivo. A osim toga i odgovori oko njegovog suvlasništva u Agroproteinki koje je davao medijima prije te situacije, tako je i došlo do zapravo dividende koje se mogu istraživati. Je govorio, ne, ja sam to riješio prije, mislim, ja više nemam veze s time i tako dalje. Muljaža, to... A opet poduzeće koje posluje sa državom i tako dalje i tako dalje. Niko ne kaže, mislim, možda neki kažu, ali pa, mislim, drago ne smatramo da je kriminal, međutim, muljaža je.